Želje ljudi Bosne i Hercegovine za ulaskom u Europsku uniju vide se i po tome koliko se i kako riječi Europska unija često upotrebljavaju u javnoj komunikaciji i običnom razgovoru 14 godina poslije rata i 15 godina od kada je Bosna i Hercegovina dobila svoga prvog kardinala u dugoj povijesti svoje katoličke crkve na ovom tlu. Bilo je to i godinu dana prije kraja Domovinskog rata. Vincentium Pulić, arhijepiskopum metropolitam Vrhbosnensem Seu Serajensem Sarajevo. Solideo, kapicu, boje grimiza i biret u obliku križa stavio je Sveti Otac i na moju glavu. U crkvi Svetog Petra, koja je najveća na svijetu, Sveti Otac je svečanom procesijom započeo misno slavlje. Meni i ostalim kardinalima papa je na ruku stavio prsten koji simbolizira vjernost Isusu Kristu i njegovoj crkvi. I nakon obreda vratio sam se svojoj napaćenoj zemlji, svome narodu. Čekao me je nastavak mog hoda po Bosni. Ovdje, u ovom svetištu koje je danas garište, grobovi pređe naši su zavjet naš. U ovome svetištu, istinski, na zgarištu gajimo nadu da ispaljenog panja proklijaće lica života, lica opstanka, lica preživljavanja. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir vama. I s duhom tvojim. Braćo i sestre, u ovom svetištu Gospinom, na ovom zgarištu, donesimo sve naše rane, sve naše suze, sve naše boli, ruke Marijine, sve one koji trebaju naše molitve. Računajmo da nas ona svojim zagovorom prati i štiti i da isprosi i zdravlje duše i tijela i snagu vjere i nadu u život kroz ova sva ratna iskušenja. Naša zgarišta su simboli srušenih moralnih vrijednosti u ljudskim dušama i ljudskim savjestima koje su kreirale ovako krvavi rat i bili uzrok tolikih nepravdi. Nama ne daje jamstvo nikakva zemaljska sigurnost. Jamstvo nam daje jedino pouzdanje u Boga, koji je gospodar povijesti. Teško nam je shvatiti zašto on ponekad dopušta da se događaju ovakove ruševine i tolika zgarišta, da pojedinci uzimaju sudbine ljudi u svoje ruke. Ipak mi znamo da je Božja zadnja i mi vjerujemo i želimo vjerovati u pobjedu dobra, u pobjedu života, u pobjedu ljubavi. Predrat Vrhbosanska nadbiskupija imala je 528.000 katolika u 144 župe. Poznato je da su najveći dio katolika Hrvati. Srpska agresija je na početku rata uništila 45,8% nadbiskupije, 66 župa, puk je prognan zajedno sa svećenicima, a crkve, samostani, svetišta i ostala crkvena zdanja uništeni. Kao posljedica agresije došlo je do sukoba armije Bosne i Hercegovine i Hrvatskog vijeća obrane u Srednjoj Bosni. Duboko sam potresen stradanjima ljudi. Na razne načine pokušavao sam da do sukoba ne dođe, a kasnije sam upućivao poziv u ime Boga i čovjeka da sukob prestane, da se obuzda uništavanje ljudskih života, imovine i smišljeno trovanje međunacionalnih, međuvjerskih odnosa. Nisam se želio postavljati kao sudac, nego sam osjećao odgovornost da nastupim u zaštitu svakog čovjeka kojemu je ugrožen život i dom, njegovo dostojanstvo i ljudska prava.
Srpske oružane snage su agresijom okupirale 70% Bosne i Hercegovine i sa tih prostora protjerale muslimane i Hrvate. Zla koja su počinili su ogromna. Zlo rađa zlo. Kako god istina bila bolna, treba je reći. Stolac, Čapljina, Ahmići, Stupni dol su razlog našeg stida i sramote i molim za oproštenje. Oni iz Stupnog dola osramotili su hrvatske vojnike koji su branili domove svoga naroda. Nisu to uradili vojnici hrvatskog naroda, nego dio postrojbi Hrvatskog vijeća obrane, jer naš narod nema motiva za ubijanje, pljačku i protjerivanje drugih. A Neretvica, Vareš, Križančevo selo, Uzdol, Doljani, Drežnica, Grabovica su isto tako na stid i sramotu naše braće muslimanima. Dio jedinica armije Bosne i Hercegovine koje su u sukobu u srednjoj Bosni tada zapravo bile muslimanska vojska, uništile su 30% nadbiskupije. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Duboko žalim zbog svih zala počinjenih i nad muslimanskim narodom, njegovim vjernicima, vjerskim objektima i imovinom, bilo od strane agresorskih srpskih snaga, bilo od ekstremnih dijelova jedinica Hrvatskog vijeća obrane. Ipak, to nije davalo pravo ekstremnim dijelovima jedinica armije Bosne i Hercegovine da čine zlo. Nažalost, i s njihove strane su učinjeni teški zločini koji su mene u jednom trenutku doveli u veoma bolan i nezavidan položaj. Bio sam stavljen pred pitanje, jesmo li mi katolici i pravoslavci koji smo solidarni u stavu o cjelovitoj Bosni i Hercegovini jednakopravnih naroda postali žrtve prepušteni političkim igrama i ostali sitniš za potkusurivanje interesa velikih sila. No, takva je naša povijest. Takva je naša sadašnjost. No, ostali smo tu, na svom ognjištu, i stojimo i danas. Sarajevo, naš glavni grad, danas je razoren kao rijetko koji grad u povijesti. Razoren je zato što je simbol Bosne i njezine multikulturalnosti i multireligioznosti. Htjeli su razoriti svijest koja zna da se kroz povijest, unatoč teškim događanjima, moglo i moralo živjeti zajedno sa svim različitostima. Taj slijed je moguće pratiti u raznim naučnim institucijama. Htjenje ljudi i naroda koji su htjeli živjeti zajedno bilo je često na velikoj kušnji. Ipak, povijest Bosne i Hercegovine je govorila i govori da se može živjeti zajedno. Mogu se čak nadvladati najbestijalniji postupci koji su svoj vrhunac dostigli u ovom ratu. Sarajevo je bilo najveći konclogor na svijetu. 600 dugačkih cijevi sa okolnih brda sustavno su razarali sve. Ne samo kuće, obitelje, ljude i djecu, nego i povijest i sve ono što označava bit muslimanskog i hrvatskog naroda. Sarajevo je bilo simbol svega što se događalo u cijeloj Bosni i Hercegovini. Masovna kolektivna ubijanja ljudi, sustavno silovanje žena, progon i genocid, osnivanje koncentracijnih logora, 4-godišnje razaranje gradova i mjesta, blokada puteva, sprečavanje dostave humanitarne pomoći, uništavanje kulturnog i vjerskog nasljeđa, neljudski uvjeti življenja itd. Iako su sve rušili i uništavali, nisu nam mogli uništiti nadu. Vjera u budućnost izvire iz snage koju ima naša nada u Boga. Išao sam k jugu Bosne i Hercegovine. Nisam mogao ne sakupljati preostale komadiće iz hramova. Nastavljao sam to činiti s bolnom sviješću da svijet dugo, predugo i svojih razloga nije htio zaustaviti suludu agresorsku politiku i razaranje u mojoj zemlji. Mogao je strašnu tragediju i prije zaustaviti,
da bar bude manja, ali nije htio. Teško je bilo mnogim katolicima, ali i muslimanima i pravoslavnima, koji su bez vlastite krivnje uvučeni u ovaj užasni rat. Mi, katolici Hrvati u Bosni i Hercegovini, smo na pragu uništenja, ali nismo samo mi stradali. Pobijeno je preko 200.000 ljudi i onesposobljeno dva puta više. 2,5 milijuna ljudi je prognano, stotine tisuća kuća razoreno, a svi smo unesrećeni. Kada pomislim da to nisu brojke, nego ljudi, hvata me užas. Prelijepi grad Mostar, zna se da je razoren. Viđeno je to toliko puta na televiziji, ali osobno to vidjeti i doživjeti je ipak nešto sasvim drugo. Bol navire kao da te slike nisam nikad ranije vidio i kao da ne znam da postoje. Uvijek sam ponovno iznenađen. Stradali su i bili porušeni njegovi mostovi, iako su spajali ne samo obale i ljude, nego i narode i civilizacije. Tu tezu potvrđuju srušeni vjerski objekti sva tri naroda. Prvi kojeg spominjem je biskupski dvor u Mostaru sa čuvenom knjižnicom u kojoj je bilo preko 40.000 knjiga. Objekat je bio i simbol organizacione i duhovne snage moga naroda u Hercegovini. Vertikale Mostarske katedrale, koje su simbolično stremile u nebo, razarane su upravo u vrijeme kada je narod bio u crkvi. No, narod je i tada i sada u crkvi molio i molio. Drugi simbol je srušena pravoslavna crkva. Rušitelji na ovim prostorima uvijek su nastojali sakralne objekte sravniti sa zemljom, da o njima više ni trag ne postoji. Isto sam doživio gledajući treći simbol, srušene i oštećene džamije. Boli realnost da su crkve i džamije zajedno bile žrtve agresorske politike u Bosni i Hercegovini. I mom narodu su htjeli uništiti ono što ga čini narodom, jezik, običaje, igre, vjeru, htjeli su našu zemlju. U Jajcu danas je dobrim dijelom samostan devastiran, a crkva je uništena do temelja. Kada bih tražio sukus spoznaja teških i tegobnih vremena, moglo bi to biti misao provincijala Bosne Srebrne, fra Josipa Markušića. Tko izda Bosnu, izdao je dušu svoju. Mislili smo i nadali se da je divljaštvo prošlost, da je fašizam prošlost, ali nije. Uništiti svetište Svetog Ive znači htjeti uništiti zajedničku molitvu, gdje je na religiozan način živjela sjajna ideja Bosne, u kojoj su postojali oblici multireligioznosti, multinacionalnosti, multicivilizacijskog pristupa životu. A narod je i poslije rata opet došao moliti. Dolazeći na mjesto zajedničkih molitava, narod ponovno diže glas protiv zločina, protiv nepravde, protiv takozvanog humanog preseljenja, protiv gaženja i mijekanja čovjekovih prava, njegova dostojanstva i njegove tradicije. Pitali smo ljude i znamo, narod ponovno želi svoje domove, svoju zemlju, svoja groblja i svoja svetišta. Mi vraćamo se sa onom živom vjerom. Svoje volimo, na njemu želimo novi život graditi, iz te ljubavi pokazati to Božje povjerenje koje ima u nas, kad nam je ovu vjeru dao. Potrebno je liječiti rane,
graditi sretniju budućnost na temeljima vjere i morala. Zato, braćo moja i sestre, ne zaboravite da vam rekoh, ne možemo obnoviti ako ne budemo složni bili i solidarni bili. Aleluja, daj da ljubav nosi tu. Aleluja, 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 Bože moj, dopusti mir. Aleluja, aleluja. Sveti Otče, blagoslovljen koji dolazi u Bosnu i Hercegovinu, zemlju natopljenu krvlju, gorkim suzama i patničkim znojem. U njoj živimo različiti po narodnosti, Hrvati, Srbi i Bošnjaci, Muslimani i druge manje skupine, različiti i po vjeri, kršćani, katolici i pravoslavni, Židovi i Muslimani. Sve ih uključite u svoje molitve. Bože, neka iz Sarajeva, grada što je postao znak ovoga 20. stoljeća, od rješitom odlučnošću započne izgradnja doba rasta u slozi. Blagoslovio vas Svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Aleluja, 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 Bože moj, dopusti mi, aleluja. Zna se, prvo je bila agresija neravno, 1991. godine. Na Sarajevo i ostalu Bosnu i Hercegovinu 1992. Rat svih protiv sviju 1993. i mir 1995. Rezultati se znaju. Mnogi su stradali i mnogi unesrećeni. Biskupska konferencija Bosne i Hercegovine je dala dobar prijedlog političko-gospodarskog uređenja Bosne i Hercegovine, no kao da upravljači ove države ne trebaju prijedlog dobrog i pravednog uređenja pune ravnopravnosti pojedinaca i naroda, Bosna i Hercegovina je promijenila etničku kartu i mijenja je i dalje. I prije je bilo vrlo teško stanje, a oduvijek složeno. Sada vrijeme je mira iza užasnog rata, ubijanja, razaranja, mržnje, protjerivanja. Sada je doba regresije. Hrvati, konstitutivni narod Bosne i Hercegovine, nisu ravnopravni. Društveno uređenje od poslovičnog jedna država, dva entiteta, tri naroda, četiri i tako dalje, pa redom dalje do ustavnog uređenja nije uređeno. Prvi od protiranih vratili su se svećenici i uz opću pomoć obnavljali crkve kao znak i primjer. Ljudi se okupljaju oko obnovljenih crkava, razgovaraju, susreću se, mole. Uzorite kardinal obilazi Bosnu i Hercegovinu, prati razvoj obnavljanja objekata i crkve u cjelini, uvijek spreman odgovarati na pitanja predstavnika medija, poštujući pravo javnosti na informaciju. O čemu razgovaraju ljudi? Iako smo na početku 21. stoljeća, raspravlja se o ravnopravnosti naroda. Neshvatljivo, a upravo nam se to događa.
Jedni su brojniji, drugi stariji, treći važniji od prvih i od drugih i sve tako u krug. Krug zvani demokracija na balkanski način, ali još bez demokracije. I sve to u istoj zemlji, zemlji sviju. Pitanje povratka protjeranih tiče se 20% ukupnog stanovništva Bosne i Hercegovine, Hrvata preko 50%. Nažalost, navikavamo se na ravnodušan odnos prema pitanju povratka. Na primjer, u Sarajevu je prije rata bilo preko 30.000 Hrvata, sada ih je oko 14.000. U Banjoj Luci 95% ih nema. U Derventi protjerano nesrpsko stanovništvo, a živjelo je 23.000 Srba, 22.000 Hrvata, 7.000 Jugoslovena, te preko 1.000 ostalih i tako dalje. Godina 2009. kada se snima ovaj film je godina kada uz ostale aktivnosti u crkvi u prvi plan izbija obred krizme, potvrde, kako se obično kaže. To je vrijeme kada djevojčice postaju djevojke, a momčići momci. Sve to pred ozbiljnim licima odraslih, jer događaj je to od iznimne važnosti. Ti mladi su budućnost. Podučavali su ih svećenici, a uzoriti kardinal prije mise i obreda, propitujući, podučava. Po licima krizmanika vidi se koliko im je važan ovaj čin. Oni sebi nekako postaju važni. Ima krizmanika koji žive vani, i za ovu prigodu su u domovini da se tu realizira ovaj važan čin. Sve pojedinačne ljudske sudbine su dramatične. Nisu to brojke na papiru, nego često preteške ljudske sudbine, izvor drama, pripovjedaka, reportaža, filmova, opisujući i iskazujući tako život. Navode koje spominjemo nije nikada nitko demantirao i o njima ljudi razgovaraju. Tako u novinama piše, 15 godina nakon rata 55.000 porodica ili 157.000 građana čeka na obnovu i povratak. Kakve su sve sudbine protjeranih, Bože sačuvaj. Nađe se vani bilo kakav posao, pa kredit, pa stan, auto i tako dalje. Kako se zove ovaj cijeli proces? Dugo iza završetka rata, veliki broj hrvatskih obitelji napustio je svoje domove, svoju domovinu Bosnu i Hercegovinu i odlazio u svijet bijeli u noć crnu, kako pjesnik kaže. Ljudi razgovaraju, promišljaju i žive s tim problemima. Činjenica je da su djeca u inozemstvu našla prijatelje u školama, obikli se u novoj sredini, a dosta je i novorođenih. Često malo starija djeca povratnika pitaju roditelje kada će se vratiti u zemlje i škole gdje su se obikli. Nije lako. Roditelji su oduvijek i svugdje rado uz svoju djecu, ako se ikako može. A primjeri opet najbolje govore. Iz Sarajeva je samo u 2007. otišlo oko 500 katoličkih obitelji. Veliko pitanje koje brine ljude je kako održati radna mjesta. Mladi, sposobni, školovani, posebice daroviti, odlaze listom. Koliko god je nezgodno ove činjenice nizati i iznositi, istinu treba reći, bez obzira što boli. Karakter istine je da boli. Istina je vrlo moćan katalizator, nada u povratak živi. Zna se da je iza Drugog svjetskog rata ostala takozvana istina da se glavnina protjeranih vrati za 4 do 5 godina. Sada su druga vremena. Kakve su to vremena? Nije pravedno, znaju to svi čestiti ljudi, izjednačavanje krivnje, nijekanje progona i stradanje nevinih. A događa se. Sramotno je to. I to u zemlji gdje stoljećima žive 3 jednobošačke religije, koje su, kako se voli reći, različite kao braća i iste kao sestre. Nažalost, stalno se ističu razlike, a malo iste moralne vrijednosti. Vjerske i nacionalne slobode se razdvajaju, razlike produbljuju i postajemo sve više udaljeni. Nije nam svakodnevnica dobra, iako svi svima želimo miran san, dobro jutro, dobar dan, bez obzira na kom jeziku. Narod čini sve da se ne bi klonulo u želji za daljim životom u djedovskoj, pradjedovskoj zemlji od stoljeća 7.
O problemima povratka govore već 15 godina političari. Govore, a krše se osnovna ljudska prava. Povratak je složenije pitanje nego što izgleda. Jer vlada nezaposlenost, siromaštvo, hoće se i treba. Napredak nauke, obrazovanja, slobode misli i izražavanja. Ide teško, ali živi nada. Evo nas, u jednoj kući smo. Katedrala, dom, kuća za cijelu nadbiskupiju. Označava cijelu nadbiskupiju. Ali na poseban način označava grad Sarajevo. Glavni grad ove zemlje. Stoluje među svim drugim crkvama u ovoj metropoli. Ovdje u našoj katedrali danas nisu samo Sarajevo. Ima brojnih ljudi iz drugih krajeva. Ali mi znademo što je Sarajevo. Sarajevo je grad u kojem živimo i katolici, i muslimani, i pravoslavni, i oni koji ne vjeruju. Često puta su takvi i brakovi. Jedni su samo katolički, a drugi su, često puta to zovemo, miješani. U smislu različite vjere uzete. I upravo to želim naglasiti. Bitno je da u takvoj sredini svatko poštuje svoju savjest i da po toj svojoj savjesti živi i da poštuje tuđu savjest. Tu sad dolazi onaj govor Duha Svetoga, govor ljubavi, kojega svi razumiju. I ovdje nikad u katedrali niste mogli čuti riječ govora protiv drugih vjera u Sarajevu. I nećemo nikad govoriti. Sačuvat ćemo onaj duh ljubavi, poštivanja. Ali isto tako, moramo sačuvati dostojanstvo i samostojnost. Vlastite savjesti, vlastitog uvjerenja, vlastitog identiteta, bez kompleksa, bez straha, živjeti svjedočiti u ovom gradu, u ovoj zemlji. Dragi krizmenici, mladi ste, krhki ste, nejaki ste, pred vama je život, poučavali su vas u vjeri i vi ste je upoznali. I ja sam vam rekao da ćete vi u svom životu polagati ispit vjere. Položit ćete ako to što ste naučili zavolite. A kad čovjek ima ljubav u srcu, onda se ne boji žrtve. Jer žrtva pokazuje kolika je ljubav. Ako čovjek bježi od žrtve, nema tu ljubavi. Tamo gdje je spremno za žrtvu, tamo se pokazuje ljubav. I vi ćete upravo tom ljubavu pokazati koliko vam je stalo do te vjere koju ste upoznali i kako ćete u život ponijeti. Što vam reći? Ne bojte se. Ja vam te Isusove riječi govorim, ne svoje slabe ljudske. Ne bojte se života. Jer ako svoj oslonac životni stavite u Isusa Krista, imat ćete snagu i hrabrost boriti se u životu i izboriti ono što treba izboriti, prave vrijednosti. I bit ćete graditelji budućnosti. Kukavice ne grade budućnost. Kukavice bježe. Kukavice lažu. Kukavice podmičuju. Hrabri ljudi, oni se ne boje žrtve. A ko je hrabar žrtvu prihvatiti, žrtvu živjeti, taj je sposoban budućnost graditi. Da to možete, zato danas primate Duha Svetoga, koji vas potvrđuje u toj vjeri u Isusa Krista. On nikad ne laže. Ali, dragi mladi, vi morate proći kroz kušnju. Što je kušnja? To je vrijeme
kad ćete vi morati sami birati i polagati ispit koje vrijednosti vi birate. To su razne kušnje. Da tada ne propadnete na ispitu života, potrebni su vaši najbliži. Zato ste birali svoje kumove i kume. Zato i vama, kumovi i kume, želim reći, vi kod krizme nećete ništa govoriti, samo stojati. A znate što znači stati uz nekoga? Da ne bude sam. To je simbolika kod krizme. Stojite uz ove mlade ljude, da se ne skrše, da se ne sruše. Vi stojite uz njih, svojim karakterom, svojim primjerom, svojom vjerom. To znači kumstvo. To je nešto sveto. Zato vas hrabrim, neka istinska ova mladost na vas se može osloniti, s vama može računati. Nema čovjeka da ne prolazi krizu. Svi mi prolazimo svoju krizu u onom datom trenutku. Prevažno je iz te krize izići pobjednik. Tu je roditelj, tu su kumovi, tu su najbliži. Pomoći izići iz krize, biti prokušan i sposoban suočiti se sa izazovom života. Obnavljajte povjerenje. Ponovo i ponovo snagom duha da budete graditelji bolje budućnosti i u ovoj župi i u našem narodu na ovim prostorima. Vas, dragi roditelji, pozivam. Pomozite im da budu pravi. Da možete se s njima ponositi. Ako ne znaš, poučit ga u vjeri, ali možeš mu svjedočiti što je poštenje. Ako ga ne znaš poučiti u vjeri, ali možeš mu svjedočiti što znači čovjek od istine. Ako ga ne znaš poučiti, jer ne znaš moliti, ali onda bar mu posvjedoči da i ti imaš osjećaj da postoji Bog koji je gospodar neba i zemlje. To te danas pozivam. Svaki se roditelj raduje sreći svoga djeteta. Ali ne zaboravi, obitelj i roditeljska je sveta. Ona srcu dolazi. Što im daješ? Što im svjedočiš? Oni žele, koji puta i kad se bune i kad prigovaraju i kad su neposlušni, on žele u tvojim očima pročitati da si ti siguran. I to zračenje iz tvojih očiju njima će biti puk dokaz. To je ta ovoja propovjed. Ovo što ja danas govorim, oni će zaboraviti. A to kakav si ti kao svjedok vjere, to nikad neće zaboraviti. I kad umreš, ti ćeš govoriti. Ako mi ne vjeruješ, samo se prisjeti kad dođeš svome pokojnom roditelju, majci, ocu na grob, pa pališ onu svijeću, kao da čuješ iz groba da ti govori. Ne možeš tu sliku izbrisati iz svoga lica, iz svog srca. To je utisnuto u nas. U srce nam je utisnuto. Jer roditelj govori svojim životom, ne riječima. Zato je prevažno, oče i majko, da budeš svjestan tog divnog, dragog dostojanstva roditeljskog svjedočenja vjere. Prvi učitelj vjere je roditelj. Zašto? Možda neće roditelj puno znati objasniti. Znate, kad roditelj srcem prenese, to se srca uhvati. To je pouka. Kad on vidi, to je mom ocu, mojoj majci, sveto, onda će i njima postati sveto. Prevažno je da postanete svjesni sebe. Znam, mladost je uzburkana, neizvjesna. Puno toga vas privlači. Vi roditelji nećete zamjeriti, ali moramo priznati da ste vi odgajani u vremenu komunističkog vremena.
kada je nametnut duh ateizma. I nekako smo uvukli u život dvostruka mjerila. Jedno u crkvi, drugo na ulici. Jedno u obitelji, drugo na radnom mjestu. I postali smo dvostruki ljudi. Podvojeni ljudi. I nije to strašno toliko koliko je strašno što to prenosimo na mlade. Ove mlade, koje često puta mi osuđujemo, kritiziram, napadam, nažalost i dadu nam povoda da to moramo. Ali, nemojmo zaboraviti, oni su otpali od vašeg srca, odrasli uz vas, u vašoj sredini. I nemojte vikati, što god vičete na njih, znajte da je to na vas. To ne znači da je ne smijemo im pomoći ispravljati, trebamo im pomoći. Ali treba biti samo kritičan. Pa vidjeti kako ih nismo ispravno učili. Kako im nismo dali pravo svjedočanstvo. Prenijeli smo im mjerila koja su protivna kršćanskim. Iako im tumačimo da smo katolici, da smo vjernici. A često puta im prenosimo načela i mjerila koja su suprotna katoličkim. Mi moramo imati hrabrosti samo kritike. Hrabrosti ispravljati, hrabrosti dozvoliti da se dogodi obraćenje. To je djelo Duha Svetoga. I zapamti, kad god njih napadaš, moraš znati da sebe napadaš, jer si im krivo prenio. Ili si ih pustio da ih ulica odgaja i da im televizija kljuka u srce kako je brakolomstvo svetinja, kako je pokvaren svetinja, kako je umješnost napadanja svetinja. To su dozvolio, nisi im protumačio. Zato moraš imati hrabrosti i biti svjestan. Ti si najveći propovjednik vjere. Ti, očima, jer ti srcem prenosiš. Zato, dragi mladi, mijenjajte tu kulturu. Vi morate mijenjati društvo u kojem ćete utkati snagu Duha Svetoga. Danas nameće se interes. Što više zaraditi, što više imati, što više uživati, što koristi veću imati. Vi to morate mijenjati. Ne dajte se s time zarobiti. Koji puta kada to govorimo, znaju se ljutiti. Potrebno nam je materija, jeste. Treba znati i odgajati kulturu rada. Ne, nažalost, ne odgaja se kultura rada. Nego se odgaja što više imati, što više ukrasti, što više prevariti. To nije kultura rada. Kultura rada zahtjeva poštivanje čovjeka, da on bude ponosan što može doprinijeti svojim radom, što može doprinijeti i za svoju obitelj zaraditi. Zato vas, dragi mladi, pozivam. Budite oni koji mijenjaju mentalitet javnosti. I zato želimo kroz duh solidarnosti, kršćanske ljubavi, izgrađivati obiteljsko zajedništvo, izgrađivati župsko zajedništvo, izgrađivati naše nacionalne biće, izgrađivati zajedništvo i ove zemlje. Mi živimo s drugima i drugačijima. I živjet ćemo. Ali ne zato da nas nestane, ne zato da druge pogazimo, nego dostojanstveno i ponosno jedni s drugima izgrađivati bolju budućnost. Najgore je što mi to ne prenosimo budućim pokoljenjima. Prepuštamo da nam oni koji javno mnijenje izgrađuju medijskim sredstvima ne daju nam misliti svojom glavom. Ne daju nam svjedočiti istinu naše vjere. Zato mi moramo svjesno čuvati pamćenje. Pune nam uši o toj recesiji, krizi, o tome profitu za kojim se trči. I sav interes je i Europe i svijeta kako što više steći, namaći, imati, uživati, trošiti. A evo, knjiga mudrosti kaže,
da je mudrost na drugom mjestu. I mi znamo dobro. Ono što je najvrednije u životu, ne možemo novcem kupiti. Recimo ljubav. Uvreda je novcem kupovati ljubav. Ljubav je nešto drugačiji doživljaj nego novce. Ili recimo, ima mnogo onih koji plate ocjenu i provlašuju ispit u školi. Ima mnogo onih koji čak i diplomu plate, ali pamet i znanje ne mogu platiti. Živimo u vremenu koje zovemo olako, potrošačko vrijeme. A ja bih to jednostavno rekao pohlepno vrijeme. Bože, je li tebi pravo ovo što ja sam naumio, što sam, da ne kažem, navalio? A kažem mu, oče našu, budi volja tvoja, ali svaki put mi je krivo ako ne bude kako sam ja zamislio. Negdje smo se razišli s Bogom. Kaže malo prije riječ Božja, i ruka Božja je bdjela nad njim. Ma nad kim ne bdije ruka Božja? Kaže Sveto Evanđelje da Bog daje da sunce sija i dobrima i zlima. Bog se brine za sve. Svakom daje šansu, svakom daje priliku. Ali ovdje želimo od njega naučiti kako da Božja bude u prvom planu. Ne moja. Ne moja sebičnost, ne moja pohlepa, nego Božja. Zato želim da nas ta vjera hrabri. Što je držalo kroz povijest našeg hrvatskog naroda kad je postao katolički kršćanski? Što ga je držalo? To što se na križ oslonio. Križ mu je bio i znak i sadržaj života. Danas, kad proživljavamo posebno iskušenje nakon ovog nemilog rata, gdje smo i protjerani, i poniženi, i opljačkani, a poslije rata obespravljeni, ne možeš doći do prava, kako onda u tom ozračju kojeg proživljavamo ne izgubiti pamet? Mi smo zbunjeni često puta u društvu, pa i ovih dana, kad vidimo nametanje nekih zakona u ovoj zemlji. Mi želimo u Europu, kao zemlju, kao narode, ali kao partneri, a ne kao robovi. Ne kao onima kojima se zapovije da vi morate tako i tako i tako. I mi smo ljudi. I ova zemlja nama draga. I nemojte nam namećati zakone koje u ime slobode unose anarhiju, unose rušenje moralnog zakona. I pitam se, jesu li to naši pravi predstavnici u parlamentu koji će glasati za takve zakone, koji nas urušavaju u dostojanstvo naše savjesti, u dostojanstvo morala. Vi, mladi, budete graditelji bolje budućnosti. Pamćim, opraše nam pamet da mi više nismo ono što jesmo, da zaboravimo svoje korijenje, da se otuđimo od svoga rodnog kraja, od svoga zavičaja. Odvuklo nas u svijet i govori da nam je bolje. Znate, teško stablo koje zaboravi svoje korijenje, ono je osušeno. I mi ne smijemo zaboraviti svoje korijenje. Moramo se čuvati svoje korijenje. Svijest, gdje sam niko, u čemu sam odvojen i što trebam živjeti? Pa zato da razbijemo
tu našu neslogu, podijeljenost, posvađanost. Tako sam strašno doživio kako on tobože braneći vjeru svoju psuje Boga. Ljudi, gdje nam je osjećaj svetoga? Solidarnost međusobna. Mi Hrvati, ako ne budemo svjesni da nas vjera ujedinjuje, da nas vjera povezuje, uči praštanju, uči onoj zajedničkoj ljubavi kršćanskoj. Neće nam nitko biti drugi kriv, sami ćemo se izjesti iznutra. Zato želim da pođeš radosnom vjerom u svoj život. Ne zaboravi svoje korijenje. Ne zaboravi svoje ime. Ne stidi se svoje vjere. Tuđe poštuj, svoje voli. I to treba utkati u zakon. Svi oni koji su izabrani da nas predstavljaju nemaju mandat da potpišu išta što bi bilo na štetu naših prava, našeg dostojanstva. Oni trebaju predstavljati taj narod koji je vjernički, koji je katolički. Ta načela trebaju glasovati. Želim spomenuti na neki način značaj ove godine u kojoj slavimo i svetog Ivana Krstitelja. Evo, pri kraju smo godine svetog Pavla. Onda, ove godine također je 800 ljeta od početaka Franjevačkog pokreta. Ista je uloga i Franjina bila. Uloga u crkvi svjedočiti Isusa Krista i Evanđelja. I ova 800. obljetnica jeste prigoda Franjevcima da prepoznaju svoje korijenje, svoj identitet, svoje poslanje. Zato sam htio da odgajamo se jedni za druge. Da odgajamo solidarnost, jer vidim da je naš svijet, kad kažem naš, mislim na katolički i hrvatski svijet, jako podijeljen. Pa još gore i zavađen. Nosimo posljedice rana. Znate, kad je čovjek ranjen, onda je osjetljiv. I gdje je zdravo tijelo nema, ne reagiram. Ali tam gdje je rana, odmah reagiram. Tako da smo svi postali osjetljivi. Kada sam stigao u svetište, kaže župnik, čuvar svetišta, ove godine će, kaže, nešto biti manje svijeta, kiša. A provincijal dodaje, oni koji su došli sa Bogom molite, oni su došli, a bit će samo manje oni koji su turisti. Susrećem često ljude koji su klonuli, izgubili nadu. I hoću baš progovoriti o toj muci, kad čovjeku je sve crno, kad izgubi svjetlo, kad izgubi smisao života, kad izgubi nadu u životu. To su strašne noći. I ne daje Bože ikome takve crne noći. Ima smisla živjeti. Kad čovjek otkrije da je voljeno biće, otkrio je izvor snage, otkrio je smisao života, još više, postaje sposoban voliti. A tko istinski nauči ljubiti, on ispravno živi. Tko god nije u životu naučio ljubiti, promašio je život. Ali onu ljubav božansku, koja ne oplijeni čovjeka, nego obogaćuje. Ljubav božansku, koja ne osiromašuje čovjeka, nego obogaćuje. Ljubav božansku, koja ne ponižava čovjeka, nego ga uzdiže u dostojanstvo djeteta Božije. Znati voliti život, prihvatiti život i
kad dođe na ovaj svijet, imati ljubavi za taj život. Treba hrabrosti. O tome rijetko i mi propovjednici govorimo. Takvim roditeljima koji imaju dijete bolesno. Od rođenja. I treba strpljivo odgajati ga. Pomoći mu da raste. Pružiti mu žrtvu. Hrabrim vas, dragi roditelji. Ne klonite duhom. Svjedočite tu ljubav prema životu, prema svome djetetu. Moram priznat, nitko ne zna tako se veseliti na poklonjenu ljubav kao ta djeca. Nitko ne zna radosni osmijeh tako uzvratiti kao ta djeca. Obilazio sam zavode gdje ih posebno neke časne sestre njeguju tu hendikepiranu djecu. Ali ovdje bih htio pozvati na solidarnost takvim roditeljima. Mi, kršćani, moramo znati biti solidarni ne samo s tom djecom, nego s roditeljima koji trebaju preuzeti taj zadatak. To je zadatak, to je poslanje. Posvjedoči ljubav na djelu. Na poseban način to vrijedi za susjede. Zato o toj upravo snazi koja nam je potrebna želim progovoriti. E to je Ivan Krstitelj otkrio. Bog ga šalje. Vidim kako svi narodi gaje jedno dužno poštovanje prema svojim pokojnima. Bez obzira u kojoj su vojsci bili. Onda kad dođem u pohode, u posjet, vode me na to spomen obilježje svojim pokojnima. U meni tada se znali pojaviti bolni osjećaj. Gledam kako oni mogu i smiju pamtiti, poštivati i dužnu počast odavati svojim pokojnima. Rasli smo da nismo smjeli znati gdje su sahranjeni naši poginuli u Drugom svjetskom ratu. Ma bolje reći, više ih je poginulo nakon Drugog svjetskog rata. Porač. Osjećam bol da su nam prali pamet, da ne smijemo znati gdje su naši pokojni. I to su nazivali povješću. I tako i danas prenose kroz razne mitologije i ideologije i politiku, nabijajući nam kompleks cijelom hrvatskom narodu, kompleks krivnje. Ovdje na ovom groblju, na spomen žrtvama Drugog svjetskog rata i Domovinskog rata, posebnim osjećajima to čini ovi ljudi koji su ovdje poginuli. Oni su poginuli na pragu svoje kuće, svoga kraja, svojega zavičaja. Oni nisu išli tuđe osvajati. Njih koji su pobili, oni su došli sa strane. Njima spomenike su smjeli praviti i pamćenje čuvati. Oni su došli na tuđe. I tako se povijest piše. Vi ljudi,
su na svome poginuli, za svoje poginuli. Nije išao spajati tuđe. A ako je čovjek položio život, braneći svoju grudu, svoje ognjište, svoje obitelj, mi njihovi potomci, nikad to ne smijemo zaboraviti. Inače ćemo biti izdajice roda svoga, naroda svoga, grude svoje. Zato mi je drago što zadnje godine često vidim napisane brojne knjige, jer će napisano ostati za pamćenje budućim pokoljenjima. Ne pišemo mi to da širimo mržnju, ali ne možemo s nekih ni skinuti odgovornost. Oni moraju biti svjesni svoje odgovornosti. Mi možemo stvoriti most dijaloga i suradnje s drugima i drugačijima kad znam iz čega idem. Ako je u meni šuplje, prazno, slomljeno, urušeno, iz čega ću s drugima uspostavljati put dijaloga, put pomirenja, put praštanja, put povjerenja. Evo što znači crkva. Ona čuva u svom krilu uspomene i pamti i pokuši pronositi kroz molitvu. Ne širi mržnju. Ne huška narod na drugog. Nego želi da mi sebe upoznamo, sebe zapamtimo i na svome stojimo. To je crkva koju u svom krilu pamćenje čuva i pamćenje prenosi. Hriste uskrsli, tu nadu utkaj u nas da tobom pobjedimo svako zlo i vjerni ostanemo. Amen. Povedi me tvojim križnim putem. Zapravo je hrvatski većinom katolički puk u vremenu rata, a iza njega proživljavao i proživljava kalvariju svoga opstanka u Bosni i Hercegovini, što najjasnije iskazuje identificiranjem svoga križnog puta sa Kristovim. Nakon rata koji sve razara, a ništa ne stvara osim mržnje, kao uvijek i ovaj put isto, javlja se nada u mir, povratak i nadamo se da ta nada neće utihnuti, bez obzira na trenutna stanja. U Bosni i Hercegovini živjeli su, žive i živjet će, ako Bog da, narodi u svojim kulturama, sa svojim običajima i religijama. Znamo, vidi se kroz povijest, skoro po pravilu, sukobi su bili po poznatom zakonu. Zavadi pa vladaj, inicirani sa strane, ukazujući na naše razlike koje mogu biti kvaliteta, a ne na sličnosti kojih ima u pogledu moralnih ponašanja kod jednobožačkih religija. Vjeru u Boga na nepristrasan način danas ipak znatan broj ljudi nastoji koristiti za mir, dijalog, dobrosusjedsko življenje u stvaranju novih odnosa u Europi na Balkanu, a najpotrebnije i najočitije u Bosni i Hercegovini, gdje doslovce žive u istoj državi narodi različitih religija, kultura, stremljenja. Jednostavno kazano, susreću se istok i zapad, sjever i jug u svakodnevno spominjanoj želji da se to čini u Europskoj uniji. Na liniji biskupske konferencije je Hrvatsko narodno vijeće sa prijedlogom uređenja države Bosne i Hercegovine i svi će dugoročno pogriješiti ako ga ne prihvate i provedu u život. Na kraju obreda križnih puteva, nakon nošenja križa i molitve, križevi se postavljaju na vidna mjesta da nas podsjete, da nas opominju. Treba praštati, treba zajednički moliti, treba u slozi živjeti i stvarati. Prava pomirenja su nužna za preobrazbu društvenog početka. Sretan je onaj mladi čovjek što voli svoje roditelje, svoju obitelj, svoj narod, njegove običaje i naravno susjede. Jer jedna od najvećih vjerskih zapovjedi glasi: ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Kada se to dogodi, doći će čudesno vrijeme promjena na bolje.